Bogu, kojemu sve živi i umire, koji je sve naše i čija smo mi djeca, uputimo ponizna srca svoje prošnje. Vaš odgovor će biti: Gospodine, usliši nas. Gospodine, usliši nas. Molimo te, Gospodine, ponajprije za crkvu po cijelome svijetu, a osobito na ovim našim prostorima ovdje, kako bi unatoč poteškoćama i kušnjama bila prava tvoja zajednica molitve, ljubavi, slobode i istine, molimo te. Gospodine, usliši. Primi ih u svoju i našu vječnu domovinu na nebu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Zahvaljujemo ti, Gospodine, što smo danas okupljeni oko tebe koji si život. Prinosimo ti svoje prošnje i same svoje. Thank you.